Bok djeco, srijeda je 17 sati i pravo je vrijeme za još jednu priču. Danas čitamo Cvijeće male Ide Hansa Christiana Andersena. Jadno moje cvijeće, potpuno je uvelo. Sinoć je bilo tako lijepo. Zašto su mu sad klonule latice? Upita mala Ida studenta koji je sjedio na naslonjaču. Taj joj je student bio veoma drag, jer je pričao prelijepe priče. Pa zato što su prošle noći išle na ples, pa su umorne. Ali cvjetovi ne znaju plesati, usklekne mala Ida. Znaju. Dok mi spavamo, oni gotovo svake večeri skakuću i priređuju ples. A mogu li djeca ići na taj bal? Mogu, reče student. I djeca i cvijeće. Gdje pleše najljepše cvijeće? U perivoju velikoga dvorca u kojem kralj provodi ljeto. Jučer sam s mamom bila u tom perivoju, ali sve je lišće opalo s drveća i nije bilo ni jednoga cvijetka, reče Ida. Gdje je sad cvijeće? U dvorcu, odgovori student. Čim kralj i dvorjani pređu u grad, cvijeće iz parka preseli se u dvorac i ludo se zabavlja. Baš je to zabavno, reče Ida. Mogu li ga vidjeti? Kad otiđeš tamo, pogledaj kroz prozor i vidjet ćeš. Može li i cvijeće iz botaničkog vrta otići tamo? Naravno, jer cvijeće može letjeti. Kad odeš u vrt profesora botanike koji stanuje u blizini, reci jednom od cvjetova da se noću u dvorcu priređuje veliki bal. On će to reći drugom cvijeću i ono će odletjeti. Kada profesor siđe u svoj vrt, neće više naći ni jednoga cvijeta. Ali cvijeće ne zna govoriti. Istina, ali razgovara znakovima. Kako možete pričati takve gluposti? Reče dvorski savjetnik koji je došao u posjet i sjedio pokraj njih na naslonjaču. Nije volio tog studenta, ali maloj su Idi bile vrlo zabavne njegove priče. Latice cvijeća klonule su zato što su bile umorne od tolikog plesanja cijele noći. Sigurno su bile bolesne. Ida priđe stolu gdje je među drugim igračkama bio krevetić u kojem je spavala njezina lutka Sofija. Moraš ustupiti svoj krevetac ovom jadnom bolesnom cvijeću, možda će tako ozdraviti, reče joj Ida. Ida položi cvijeće u lutkin krevet, a nju spremi na policu. Uvečer se sjeti onoga što joj je student ispričao i prije spavanja otrči do cvijeća svoje majke, Zombula i Tulipana i tiho im prošapće. Znam da idete na ples. Cvijeće se pravilo da ništa ne čuje. Kad je bila u krevetu, Ida je mislila da bi tako rado vidjela to divno cvijeće kako pleše u kraljevom dvorcu. Je li cvijeće otišlo na ples ili je još uvijek ležalo u Sofijinom krevetu? Ona osluhne. Činilo joj se da netko svira klavir u susjednoj sobi. Još nikada nije čula tako nježnu glazbu. Sad sigurno svi plešu, reče sama sebi. Nije mogla odoljeti. Ustane i otrči do vrata da baci pogled. Zumbuli i Tulipani stajali su u dva reda i držali se za ruke. Ostali cvjetovi ljubko su plesali na podu. Za klavirom je sjedio veliki crveni ljeljan. Plavi šafran skoči na stol na kojemu je bio krevetić s bolesnim cvijećem. Cvijeće se brzo digne i dade znak onima dolje da i ono želi plesati. Ida tada vidje kako neka igračka pada sa stola. Bila je to šiba koju je dobila za poklade. Na vrhu joj je bila lutkica od voska s velikim šeširom. Šiba zapleše mazurku. Odjednom voštana lutkica naraste i vrteći se oko cvijeća poviče.
Kako se može djetetu puniti glavu takvim budalaštinama? To su glupe izmišljotine. Dok je to govorila, počne sličiti starom dvorskom savjetniku s velikim šeširom i žutim zlovoljnim licem. Cvjetovi ga ošinu, a on se opet skupi i postane lutkica od žutog voska s velikim šeširom. Tada cvijeće zamoli štapić da se zaustavi, pa ples stane. Začuju se jaki udarci iz ormara u kojem je spavala Sofija, Idina lutka. Sofija je htjela izaći. Ona ustane i začuđeno upita. Zašto mi nitko nije rekao da se ovdje održava ples? Zatim klizne na pod. Svi joj cvjetovi pritrče u pomoć. Oni koji su spavali u njenom krevetu zahvale te je upitaju je li se ozlijedila. Cvjetovi okruže Sofiju i stanu plesati zajedno s njom. Zadovoljna Sofija reče im da mogu ostati u njenom krevetu. Zahvaljujemo ti, ali ne živimo tako dugo. Sutra ćemo biti mrtvi. No, reci Idi da nas pokopa u vrtu, tako ćemo ponovno procvasti sljedećeg ljeta i bit ćemo još ljepše, odgovaraju cvjetovi. Ne smijete umrijeti, reče Sofija ljubeći ih. U istom trenu otvore se vrata i mnoštvo lijepih cvjetova uđe plešući. Sigurno su došli iz kraljeva dvorca. Na čelu su bile dvije prekrasne ruže sa zlatnom krunom. Bili su to kralj i kraljica. Za njima su išli karamfili, šeboji i makovi. Svi su se izljubili i poželjeli jedni drugima laku noć. Mala Ida utone u svoj krevet da sanja o svemu što je vidjela. Ujutro kad se probudila, otrči do stola da vidi jesu li cvjetovi još uvijek u krevetiću. Bili su ondje, no potpuno uveli. Sofija je ležala u ormaru. Sjećaš li se što mi moraš reći? Upita Ida. Sofija ne odgovori. Nisi dobra, a svi su cvjetovi plesali s tobom. Uzme kutiju i u nju stavi uvelo cvijeće. Ovo je vaš jes, sreće. A kad stignu moji bratići, bit će na vašem pogrebu u vrtu, tako da sljedećeg ljeta narastete još ljepši. I Ida zajedno s bratićima Jonasom i Adolfom zakopa cvijeće. Čića Mića, gotova je priča. Nadam se da vam se svidjela. Osim priča, vaši knjižničari priređuju brojne kreativne radionice koje možete pratiti na našem YouTube kanalu i na našoj Facebook stranici. Pa evo, pokušajte nešto prigodno izraditi. Puno pozdrava, šaljem vam vaši knjižničari iz Gradske knjižnice i čitaonice Đakovo.